se da mrežu na Aurinu, kad sam se u gradu, kad su to izgledali. Ovo se bila riječ. Ovaj današnji dan ostaće posebno obilježen u kroniku ovih naših hercegovačkih biskupija i ovoga grada Mostara. Hvala vam, predsjedniče, što ste našli vremena da se svratite i ovaj naš privremeni stan i boravak u katedralnoj župnoj kući, jer nam je biskupski dvor spaljen 6. svibnja 1992. godine i to od onih istih koji su pokušali spaliti i uništiti i vaše dvore u Zagrebu. Biskupije Mostar, Duvno i Trebinje-Mrkanj uvelike su pogođene ovom ratnom agresijom. Oko 25.000 vjernika moralo je potražiti sklonište na drugim mjestima, dio se njih vratio, Bogu hvala, 7 župa posve je okupirano, 8 ih je djelomično zauzeto, 45 crkava, crkvenih kuća i samostana uništeno ili oštećeno. Moram osobito dodati ovdje u Mostaru, ne samo biskupija i biskupski dvor i ne samo katedrala, nego jednako i Franjevački samostan i crkva povjerena Franjevcima i u Bijelom polju također glavna provincijska kuća sestara Franjevki. Evo baš ono što je bilo najvrijednije i gdje su bile, nazovimo, glave ovih naših crkvenih institucija, evo to je sve bilo pogođeno i gotovo i u glavu i u srce. Upravo jedinstvo, moralno jedinstvo hrvatskog naroda temeljeno na načelima koja je u hrvatskom narodu gajila Katolička crkva, imalo je bitno značenje i zahvaljujući moralnoj snazi, zahvaljujući vjernosti svoje praditeljskoj vjeri, hrvatski narod je uspio uspostaviti svoju samostalnu demokratsku državu i uspio je stvoriti uvjete za opstanak hrvatstva, pa prema tome i Katoličke crkve ovdje na prostorima Bosne i Hercegovine, gdje je njegov opstanak bio najviše ugrožen u tijeku povijesti, pa i ove dane kad se radilo zaista o tome hoćemo li uspjeti da obranimo hrvatstvo na ovome tlu. Ja,
Ja sam sretan kao Kraljevci došli ovdje u Hercegovinu prije punih stoljeća i pol, bez kruva i krova, na široki brijeg. Onda smo sa mukom i sa patnjom i sa mučeničkim pregaranjima davali i sebe i urezivali sebe i svoj život, svoje živote u biće ovoga naroda. Danas smo ovdje na zgarištu i svoje crkve i svoga samostana, opet bez kruva opet, rekao bih. Ali s vjerom u Boga i budućnost. Kažem, mogu nam uništavati crkve, sagradit ćemo nove knjižnice, pisat ćemo nove knjige, mogu nam uništavati živote, stavit ćemo novi život, jer ipak je zadnja Božja, zadnja je riječ koja ima Bog, odnosno koja ima život. U svojoj sam knjižnici, u svojoj sobi, našao knjigu života, Bibliju. To mi je draga knjiga iz novicijata, Biblija Sacra Vulgata. Probijena je snajperskim hicem u mojoj sobi, u mojoj knjižnici i to je znak da je ustao smrt na život.
Biblija je knjiga života bila od uvijek i danas je ona ostala i to je poruka života. Tu vam knjigu darujem, dakle osobno, kao znak svoje pažnje i naše pažnje iz ovog razdobljenog znanja. Jer ovo je simbolika. Uništava se život sistematski, sustavno, ali ipak mi vjerujemo u život i u bolju budućnost. Dobro nam došli, hvala vam lijepo da ste imali vremena za nas i bili nam sretni i živjeli dugo. I bodili nas dugo. Hvala i vama. Franjevci su pomogli da se održi hrvatstvo na ovom tlu. Bili su sastavni dio hrvatskog naroda i hrvatski narod. Dok je hrvatskog naroda, bit će i Franjevac u njemu. On će zajedno s vama izgraditi novu katedralu i nove vaše domove. Proživjeli smo sva zla ovoga svijeta i napokon izvojevali teškim žrtvama i pravo da ostanemo i ovdje i da imamo svoju slobodnu domovinu, slobodnu državu i da Hrvat svuda u svijetu bude ponosan što pripada tom i takvom narodu koji je sve to skupa naživio i izvojao svoje pravo. Još jednom ponovno. Hvala vam. Hvala.